Ako želite napraviti promjene na vašem kolokviju ili testu koji provodite online, ali samo za neke studente, znači bilo da želite nekim studentima omogućiti dulje vrijeme trajanja rješavanja testa, znači recimo oni trebaju 50% više vremena, ili ako recimo želite omogućiti studentima koji ne mogu od 14 do 15 sati kada je zakazan taj test ili kolokvij pristupiti sustavu Omega, pa im želite staviti da pristupaju od 15 do 16 sati, ili postoji situacija u kojoj želite onemogućiti rješavanje testa onim studentima koji nisu prijavili u ovom roku taj ispit, onda to možete napraviti na ovaj način. Tako da kliknete na taj kolokvij, odnosno test, i kada ste unutar testa, dolje, lijevo, imate pod postavke administracija testa, poveznicu koja se zove izmjena pravila za korisnika. Ako niste prethodno ništa podešavali vezano uz dodatne promjenu pravila za korisnika, za ovaj test ovdje će vam stajati prazna stranica i samo ovaj gumb dodaje promjenu pravila za korisnika. Kliknite na to. Ovo radite za svakog pojedinačnog korisnika. Ja sada recimo želim korisniku koji se zove student Probić 1, pronaći ću ga ovdje u ovom polju vezano uz postavku izmijeni postavke za korisnika, znači odaberem studenta Probića 1. Znači želim izmijeniti postavke tako da on ne piše od 11 do 13 sati kada piše ostatak populacije, nego on će pisati taj test od 14 do 16 sati. Ostavit ću i vremensko ograničenje, ostavit ću i dopušteni broj pokušaja. Inače, vi možete promijeniti ovih 5 postavki koje vidite na ekranu, znači lozinku za pristup testu, od kada do kada je dostupan test, koje je vremensko ograničenje i dopušteni broj pokušaja. Ako sam zadovoljan s onim što sam trebao izmijeniti za ovog korisnika, klik dolje na pohrani. Sada ovdje na popisu stoji da sam izmijenio pravila za studenta Probića 1 i da njemu test počinje u 2 sata i završava u 4. Jednako takvu situaciju imam za još jednog studenta, pa sad da ne bih ponovo klikao i birao te postavke, u stupcu operacija kod već postojećeg izmjene pravila imamo 3 ikone. Prva ikona s lijeva je uredi, potom u sredini je kopiraj i zadnja ikona u obliku kante za smeće je za brisanje. Potrebit ćemo ovu srednju ikonu, kopiraj. I sada nam sustav ponovo piše tu student Probić 1 i njegova ili njezina adresa, ali mi ćemo tu zamijeniti tražeći studenta Probića 10. Stavili smo sada da je to student Probić 10. Lozinka ostaje ista, od kad do kad je test dostupan ostaje isto. Sve ostaje isto kao u onom originalnom zahtjevu koji smo napravili za studenta Probića 1. Klik na pohrani. Sada imamo dvije takve izmjene. Osim to dvoje studenata, imam još jednog studenta koji nema ovakvu izmjenu pravila kao što je za ovo prethodno dvoje, pa ću ići na dodaj promjenu pravila za korisnika. To je student Probić 12, naći ću njega ili nju na ovom popisu. Ta osoba treba imati 100% produljenje trajanja testa, pa ćemo umjesto ove 4 zadane minute za cijelu populaciju staviti 8 minuta. Od kad do kad je test dostupan nisam mijenjao ni dopušteni broj pokušaja te lozinku za pristup testu. Klik na pohrani. Sada na popisu imamo studenta Probića 1 i 10 koji imaju produljenje, odnosno pomak vremenski od par sati u odnosu na ostale. I imam studenta Probića 12 koji ima promjenu trajanja samog testa sa 4 na 8 minuta. Imam još studenta Probića 11 koji ima treću vrstu promjene, pa ću onda kliknuti na dodaj promjenu pravila za korisnika. Ovdje ću pronaći studenta Probića 11, kliknuti na njega i sada student Probić 11 nije prijavio ovaj rok, pa ću ja umjesto lozinke koju ima ostatak populacije ovdje staviti neku koju sigurno nitko neće tek tako slučajno unijeti i tada ta osoba čak i da klikne na test ne može proći dalje jer ovu lozinku nećemo nikome dati, uključujući ni njemu. Klik na pohrani.
I to je to.